Jedini nedjeljni susret 25. kola druge Hrvatske nogometne lige odigrali su na Hitrec Kacijanu druga momčad Dinama i prva momčad Hrvatskog Dragovoljca. Sigetska družina mirno je dočekala utakmicu jer su dan ranije porazom Međimurja i matematički osigurali opstanak u ligi. Imali smo ispred sebe rasterećene momčadi, ugodnih 18 stupnjeva u zraku, znali smo da ćemo gledati dopadljiv nogomet. Ostali smo iznenađeni na kraju da nismo vidjeli golove, kao što i Tomislav Havojić u 6. minuti ostao zatečen poslije udarca iz kuta. Havojiću je Hitrec Kacijan dobro poznat i ne čudi da stvara neugodnosti, međutim u ovoj situaciji prvi dodir nije bio na razini. Dinamova mladost pokazuje znakove života u 14. minuti, Leon Šipoš ostavlja za Marija Čužu, a njegov prizeman udarac brani Zvonimir Šubarić. Na drugoj strani gosti su vrlo opasni, naročito nakon izgubljene lopte Matijasa Karaseda u 15. minuti. Vladimir Burić ostavlja rolicu Josipu Majiću. Centar šut je Bekemovski, a završnica nije Rudvan Istalovski. Opet Havojić. Nije to bilo sve od desetke dragovoljca i bivšeg nogometaša Dinama. Havojić je u 37. minuti opasno priprijetio udarcem iz daljine, a gosti su s pravom tražili indirekt jer je Čalušić vratio loptu Juricu na metar udaljenosti. Druga momčad Dinama je minutu prije isteka prvih 45 minuta zaprijetila preko Sergeja Dojčinovića, ali njegovu povratnu loptu kupi Šubarić. Dojčinović je glavni akter prve prijetnje domaćeg sastava u nastavku. Šipoš je dao povratnu loptu, a njegov udarac je blokiran. Čast da nosi Dinamovu desetku u drugoligaškoj konkurenciji dobio je Tomislav Krizmanić. U 52. minuti njegov neugodan udarac vršcima prstiju čupa Šubarić. Idućih 20 minuta zavladala je neobična napetost na terenu, pa su jedni i drugi krenuli sakupljati žute kartone. U 82. minuti ipak na posljetku gledamo bljesak Josipa Majića. Nanizao je krilni napadač dragovoljca nekoliko protivnika i zatresao gredu. Majić je nakon zračne varijante pokušao i takozvanom žabicom, a Lovro Juric taj udarac kroti u sitne nesigurnosti. Na drugoj strani u 86. minuti desni bek Dinama Tomislav Barišić lijepo cilja i slobodnjaka, no Šubarić je na prvoligaškoj razini i ostavlja mrežu netaknutom. Naravno, za clean sheet trebate imati i malo sreće, čemu smo svjedočili u 90. Lijevi bek Dinama Jakov Gogić uzeo je zalet sa Maksimirske ceste i uputio Munju koja prolazi tik pokraj vratnica. Susret je okončan s nepopularnih 0-0, ali nipošto sa ništa. Gledali smo uzbudljiv susret i mogli uživati u nogometu. Treneri su po završetku utakmice bili zadovoljni. Mislim da je ovo primjer bio kako i utakmica bez golova može biti interesantna za gledatelje. Mislim da su mogli danas uživati u lijepoj predstavi sa šansi na obje strane. Mislim da je realna podjela bodova i sa zadnjom utakmicom na domaćem terenu htjeli smo okruniti sa pobjedom. Međutim, i ostaje ovaj nerešen jedan pozitivan dojam na cjelokupnu sezonu, što je rezultiralo i uspješnim proljećem u Europi, i kad se to ne doda juniorska titula prvaka Hrvatske i kadetska, pa onda je to, možemo reći, zaista jedna uspješna sezona gdje samo treba privesti kraju sa utakmicom protiv Šibenika, ići uživati tamo, ali ići na pobjedu. Zadovoljan sam u svakom slučaju u gostima kad uzmeš bod, pogotovo i na ovakvu igru. Mislim da je bila kvalitetna utakmica s obje strane, da su gledatelji mogli uživati. Što se tiče dragovoljca, dobro smo stajali u tom srednjem bloku, izlazili smo u kontri, mislim da smo imali dvije izrazite šanse za gol, jedna prečka, nije nam se opet poklopilo, međutim, trebamo nastaviti dalje raditi i doći i golovi.